Uvijek postoji mogućnost za poboljšanje web stranice, njene učinkovitosti u oba smjera, u SEO i privlačenju novih posjetitelja putem optimizacije pretraživača, u maksimiziranju stope konverzije za posjetitelje koji su već na stranici i generiranju novih izgleda. Što mi činimo? Koristimo podatke kako bi pronašli najbolje prilike za činjenje radnji sa visokim učinkom, kako bi dobili veću vrijednost sa same stranice. Koristimo najbolje SEO alate za istraživanje ključnih riječi, analizu tržišta i analizu konkurencije. Mnogo ljudi čini ovaj posao. U marketingu za sve radi tim iskusnih stručnjaka koji čine ovaj posao već dugo vremena i imaju rezultate. Ti ljudi su direktno involvirani u klijentov posao. Znamo kako izliječiti SEO probleme klijentove web stranice. Započnimo sa SEO optimizacijom vaše web stranice već danas.